Imamo Vindese po prvi puta koji se održavaju u Šibeniku, znači u ovom Adria parku, i to od 2. do 5. travnja ove godine, 2019. Znači, promijenili smo lokaciju, veselimo se na ovoj lokaciji zbog toga što mislimo da ćemo uspjeti našim sudionicima, predavačima, gostima ponuditi malo drugačiju i atmosferu i drugačiju lokaciju. Konferencija je podijeljena ponovno u dva velika dijela, znači od 2. do 3. imamo biznis dio konferencije i od 3. do 5. imamo tehnologiji dio konferencije, gdje je tog 3., znači u srijedu, u stvari zaista napravljen jedna sinergija biznisa i tehnologija, tako da nećemo imati predavanja koja su podijeljena, nego imamo jedan u stvari trek u kojem pričamo o spregi tehnologije i biznisa, o tome kako tehnologija mijenja poslovno okruženje, kakve su to disruptivne tehnologije, kako se poslovni procesi moraju prilagođavati i slično. Znači, u srijedu ćemo imati, počet ćemo sa našim keynote predavačem, znači Haydenom Shaughnessyjem, koji će govoriti o tome kako u stvari tehnologija i putem tehnologije se mijenjaju tvrtke, njihova poslovanja, poslovni procesi na disruptivan način, kako postaju agilnije u stvari. On je inače ekonomist koji objavljuje u različitim časopisima, dosta je poznat, recimo Harvard Business Review, New York Times i slično. I njegovo predavanje će biti na temu bridginga IT-a i biznisa, koji će govoriti u stvari kako tvrtke moraju početi razmišljati i poslovati na agilan način kako bi se prilagodile današnjem, ajmo reći, tržištu i poslovnom okruženju. Osim toga, imat ćemo predstavljanje u stvari naših hrvatskih firmi koje su na međunarodnom tržištu napravile značajne uspjehe, tako da bi tu spomenuo Five, Infinum, Infobip i Serengeti, koji u stvari će govoriti svako iz svoje perspektive, pošto imaju malo drugačije poslovne modele, kako oni na međunarodnom tržištu primarno u stvari mijenjaju tvrtke i pomažu im u njihovoj transformaciji i prilagodbi današnjem svijetu i potrebama njihovih klijenata. Cijeli dan, odnosno srijedu, ćemo zaokružiti sa središnjom svečanošću na kojoj će biti između ostaloga i panel diskusija koja će u stvari zaokružiti i donijeti zaključke cijelog dana i razgovora upravo o tome kako tehnologija mijenja poslovanje, ali ja bih rekao i malo obrnuto i kako poslovanje mijenja tehnologiju. Tako da ćemo imati, ajmo reći, dva pogleda na istu stvar sa poslovnog aspekta i sa tehnološkog, i na kraju u stvari će biti sama završetak središnje svečanosti sa prezentacijama različitih govornika iz različitih područja. Znači, u četvrtak i petak imamo tradicionalnu technology konferenciju na kojoj ćemo imati više od 80 predavanja. Ta predavanja ćemo voditi kroz smjerove koji su više manje slični kao dosadašnjih godina. Znači, pričamo o modernom poslovnom okruženju, o aplikacijama, infrastrukturi, podacima i umjetnoj inteligenciji te platformi za poslovne aplikacije, gdje ćemo imati u stvari čak dosta novih predavača koji dolaze izvana, koji do sad nisu predavali na Vindes konferenciji, što mislim da će našim sudionicima, partnerima i korisnicima dati i nekakve nove u stvari poglede na samu tehnologiju. Što se tiče tehnologija i tehnoloških rješenja o kojima ćemo pričati, tu je naravno neizostavni cloud, Office 365, Power Apps kao platforma za razvoj poslovnih aplikacija. Govorit ćemo isto tako jedna jako bitna tema koja je sve više i više prisutna, to je cyber security. Govorit ćemo isto tako o nekakvim disruptivnim tehnologijama poput blockchaina, IoT-a i u principu svega onog de facto o čemu danas tvrtke i IT djelatnici, ja bih rekao, razmišljaju ili moraju razmišljati. Još jednu jako bitnu temu koja je sve više i više prisutna kod nas, a to je DevOps, znači optimizacija procesa u stvari razvoja i upravljanja samim aplikacijama, odnosno razvojnim procesom i ciklusima. Znači, sve naše poslovne partnere, korisnike, prijatelje pozivam da nam se pridruže na konferenciji, tako da se prijave na web stranici www.vindes.hr, gdje mogu odabrati u stvari u kojem opsegu žele sudjelovati na konferenciji, ali ja ih naravno pozivam
i na poslovni dio i na tehnološki dio, zato što mislim da jedna i druga strana, bez obzira da li je netko tehnički, odnosno IT profesionalac ili poslovni stručnjak, može naučiti iz druge perspektive, drugog aspekta, u stvari kako poboljšati svoje poslovanje i kako biti uspješniji. Vidimo se u Šibeniku na Windows 19 konferenciji.